Pod minama je 481 četvorni kilometar hrvatskog teritorija. Opasnost od stradavanja krije se u 54.000 mina. Koliko se procjenjuje da ih ima, od mina strahuju stanovnici 9 županija, 71 grada i općina. Završavamo razminiranje cjelokupne Brodsko-posavske. Ostalo nam je 2,3 četvorna kilometra i nadam se da u prvoj polovici ove godine ćemo završiti i Brodsko-posavsku staviti na listu onih županija koje nemaju više minski problem. I sve to zahvaljujući lobiranju Hrvatske u Europskoj uniji, dio sredstava iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj odvojen je za razminiranje poljoprivrednog zemljišta u Hrvatskoj. Brodsko-posavska županija je dakle prva županija i prvi projekt je ovdje proveden u potpunosti financiran sredstvima Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj. Važno je kazati, mi smo na to jako ponosni u Ministarstvu poljoprivrede, što smo u suradnji sa vladinim uredom za razminiranje uspjeli ispregovarati sa Europskom komisijom da se ovakvi projekti mogu financirati kroz program ruralnog razvoja. Predstavnici Centra za razminiranje vladinog ureda i resornog ministarstva obišli su danas razminirano područje Širinci u općini Gornji Bogićevci, gdje je zemljište već pod novim nasadom. Vidite iza nas taj dio, onda ćete se i uvjeriti u revitalizaciju stvarno tih površina koje su do jučer, a 20 godina je prošlo od završetka Domovinskog rata, bile nedostupne za naše stanovnike. Općina Gornji Bogićevci je svom svojom površinom bila okupirana i dakle minski sumnjiva, bilo jako puno minskih polja. Evo ovim projektom dakle naši poljoprivrednici imaju uvjete da se koriste svojim poljoprivrednim zemljištem i da ostvaruju prihod, odnosno dohodak za svoje domaćinstvo. Jer razminiranje poljoprivrednih površina osim opće sigurnosti građana i poljoprivrednika donosi niz drugih koristi. Konačni rezultat svih tih projekata je dakle vraćanje poljoprivrednog zemljišta, vraćanje na upotrebu stanovništvu i stvaranje sigurnih i stabilnih uvjeta za daljnji razvoj. U daljnji razvoj kroz veću poljoprivrednu proizvodnju na donedavno miniranom području vjeruju lokalni poljoprivrednici i čelnici županije. Ja sam u uvjerenju da će nova vlada donijeti jedan zaokret prema svih ovim 5 slavonskih županija, naravno i Brodsko-posavskoj županiji, da će poljoprivreda biti na zdravim osnovama, biti konkurentna naravno i sa drugim poljoprivrednim proizvođačima u okruženju i naravno da će uz te mjere, a evo predispoziciju imamo, znači mi smo se morali boriti i sa minama i mislim uz te mjere da ćemo u stvari mi krenuti razvijati poljoprivredu i ići ka boljem smjeru. Do kraja posla čišćenja mina u županiji preostao je dio područja u općini Okučani. Još je na području županije Brodsko-posavske ostalo cirka 2,3 km nerazminiranog i to šumsko područje oko Muškoga bunara. Ovaj ostali dio županije smo uspjeli razminirati. Odahnuti mogu i stanovnici nekada miniranih područja. Ovo je prije bilo minirano područje, je li vas bilo ikad strah? Kako da ne? Bilo je. Mi se krećemo normalno kao da nema mina dok neko ne nastrada. Bili smo zastrašeni, bilo je pustoš, sve zapušteno. Na području Brodsko-posavske županije dogodilo se 35 minskih incidenata i 9 osoba je smrtno stradalo. S prestankom opasnosti od mina trebala bi živnuti nekada okupirana i minirana sela, no do te slike u budućnosti bit će potrebno napraviti još puno koraka. Razminiranje je važan, no tek prvi u nizu.